cijeli koncept, pa ne znam, možemo krenuti čisto da vam predstavimo kostime i da se osvišimo. Evo, možemo se odložiti skrivite, zemlju sam našli prostima kao što je svako možete, kao što je vidimo, kao lave, kao može plaš, zato mi radimo, ovdje je ovdje je čakrpo, ovdje je da dobro je ovdje je
snimam bi povećala skupina, taj povijek nikoga i cijela Ivana Brzicina Žvoranić. Danas udjelujemo u projektu, testiranju projekta Potraga za kleštom čarolijom, projektu koji je osmislila gimnazija Bernardina Frankopana, konkretno naše dvije vježbeničke tvrtke, i to Čarolija d.o.o. i Hotel Abrahadabra d.o.o. Nadamo se da će ovo testiranje danas biti uspješno i da će ovaj program moći zaživjeti u praksi za eventualnu komercijalnu prodaju. Sam projekt sastoji se zapravo iz dva dijela. Prvi dio je potraga za blagom, dakle kroz narednih 45 minuta djeca će dobiti upute i pokušat će pronaći skrivene predmete na atraktivnim lokacijama rute bajke u Ogulinu, a poanta je da djeca otkriju naš grad, poznaju njegove znamenitosti, obilježja na takav jedan zabavan način, koji je usko vezan i sa time da moraju znati dobro čitati, da se moraju znati snalaziti u prostoru, da moraju pronaći predmete pomoću zagonetki koje moraju odgovoriti i da to bude zapravo onda i šaljivo, ali i edukativno povezano. Evo, ja bih sada zamolila ravnateljicu škole, profesoricu Sanju Dubić, da nam se obrati nekoliko riječi. Zove se Potraga za klečkom čarolijom i taj projekt nam je financiran od strane Ministarstva turizma, voditeljica je profesorica Jasminka Turina-Luketić, a svrha samog projekta jest da se strukovne škole uključe u kreiranje novih turističkih proizvoda. Kako je Ministarstvo turizma raspisalo taj natječaj, odazvalo se puno škola, odabrano su 22 škole, a naš projekt je bio peti rangiran, što je jako, jako veliki uspjeh. Ja se nadam da ćete vi uživati u današnjem danu, da ćete imati puno uspjeha u potrazi za blagom i da će ovo biti uistinu jedan novi proizvod koji ćemo mi moći svake godine tijekom festivala bajki u Ogulinu pokazati i naravno da će djeca moći sudjelovati. Evo, toliko. Kratko, još jednom hvala svima, pa nadam se da ćemo imati svi puno uspjeha i u ovoj potrazi za blagom. Hvala lijepo. Je, bez brige, biće. Evo, onda bismo zamolili gospođu Anticu Muškarić iz turističke zajednice grada Ogulina. Ona već dugo živi sa bajkama, možda da nam se obrati, evo, i poželi sreću u potrazi. E, hvala lijepa. Sve vas srdačno pozdravljam i sigurno da ste vi prvi koji će u skladu sa i danima kako su tematizirani, znači dan prošlosti, sadašnjosti i budućnosti, pa čini mi se kao da ste došli iz budućnosti testirati ovaj naš, odnosno projekt gimnazije Bernardina Frankopana, a u biti prošlost je počela prije 10 godina kada smo i organizirali prvi Ogulinski festival bajke, ali i kada je utemeljena zapravo strategija razvoja kulturnog turizma, sve u cilju da naš kraj i prezentiramo i interpretiramo na način onako kako mi to zaista mislimo da zaslužuje, jer je i bajkoviti, jer je i Ivana Brlić-Mažuranić rođena ovdje. Ono što vam ja danas želim je da taj uspješno riješite sve zagonetke, a naravno profesorici gimnazije Bernardina Frankopana da i oni prođu test, a ono što je najvažnije je da onaj dio gospodarskog sektora shvati da je to zaista nešto što može živjeti ne samo u vrijeme Ogulinskog festivala bajke, već i tijekom cijele godine. Želim vam puno uspjeha, a možda u budućnosti, ako dođemo iz budućnosti, vidjet ćemo i kako ćete uspješno završiti ovu školsku godinu. Živjeli. Hvala vam lijepo. Zamolili bismo onda gospođu Anitu iz restorana Gradina da nam kaže nešto ukratko, a neće sve otkriti, jer je iznenađenje. Dobro jutro, poštovani gosti, draga djeca. Evo, drago mi je da vas mogu jutros pozdraviti ispred restorana Gradina. Naš dio zadatka u ovom projektu je bio pripremiti vam
ukusan, šaljiv, oku privlačan, nepcima zanimljiv obrok, neka jela koja su vama poznata, ali možda prikazana na malo drugačiji način, s tim da je zadatak bio da koristimo namirnice od lokalnih proizvođača, tako da taj obrok na neki način bude uravnotežen, da ta prehrana bude po nekakvim preporukama nutricionističkim, da vidite da zapravo i neka pizza i neki pužići i salamice i tako dalje, i da to može isto biti pripremljeno na način da vam bude fino, da vam bude lijepo, a da donekle bude i zdravo koliko god je to moguće. Drago mi je da sam jutro s vama, želim vam puno uspjeha u potrazi za blagom. Nadam se da ćete biti veseli kad se ponovo vidimo i da ćete uživati u hrani. Eto. Hvala. Doviđenja. I vama, hvala, vidimo se poslije. Pozvali bismo sada ravnateljicu škole Ivane Brlić-Mažuranić. Mi smo u odraz stvarnosti danas vašeg naziva. Ovdje moramo reći da je iz ove škole ovdje prisutna testna skupina 4. B razreda. Razrednice Milice Sušanj u pozadini. Pa evo, molit ćemo ravnateljicu da nam kaže nekoliko riječi za sreću u potrazi. Evo, hvala kolegici Jasminki. Evo, posebno izražavam zadovoljstvo što učenici osnovne škole Ivane Brlić-Mažuranić, koji s ponosom nose ime slavne spisateljice i naše ogulinke Ivane Brlić-Mažuranić, sudjeluju u projektu gimnazije Bernardina Frankopana Potraga za klečkom vješticom, i nadam se da će danas ekipe polučiti rezultate, da će puno toga naučiti, ali i da će se ugodno i lijepo zabaviti. Evo, ovim putem i učenicima prve osnovne škole i naše škole želim puno uspjeha u današnjem zadatku i uživajte u 10. Ogulinskom festivalu Ivaninih bajki. Hvala vam lijepo. Ovdje moramo reći da je prisutna, da ne bismo preskočili, jedna mala skupina drugih razreda iz prve osnovne škole sa svojom razrednicom Ivanom Salopekturina, to su ovi mali stribarići, da bismo utvrdili može li ovaj program biti prihvatljiv i za recimo konstrukciju jednodnevnih izleta za mlađu dob, s obzirom da su 4. razredi inače dio programa škole u prirodi, pa bismo mi nastojali vidjeti može li se taj naš cijeli projekt zapravo bazirati kao jedan segment ili jedan dio škole u prirodi. Zamolila bih sada predstavnike putničke agencije Klek, naše velike suradnike, da se evo isto tako obrate sa nekoliko riječi. Gospodin Saša. Hvala. Evo, dame i gospodo, dobar dan, već se mi poznajemo, je li tako? Ekipa, naravno. Evo, ja vam se želim zahvaliti. Prije svega, drago nam je što smo i mi dio ovako velikog događaja i ovako velikog projekta. Naravno da ćemo i dalje pomoći, ali isto tako i uvrstiti u našu ponudu danas, sutra. Pomoći ćemo da se što bolje razvija i drago mi je da je krenulo u ovome pravcu. Ja vam se zahvaljujem i velika mi je čast biti dio ovako velikog događaja. Hvala lijepo. Hvala lijepo. Hvala vam. I vama. Dobro. Thank you.
Thank you.
Draga djeco, dragi bajkoljubci. Dobrodošli u Legendgrad. Mi smo Klečke vještice, jeste čuli za nas? Da. Evo danas ste se ovdje okupili oko nas kako bi vam mi ispričali sve tajne o nama vješticama i sve legende ovog kraja. Nekad davno, kada bi već lagano počela padati noć, a tamni oblaci opako jurili nebom, nastala bi prava panika. Svi su znali da stiže oluja. Baš svi. I stari i mladi trčali bi s polja i cesta kako bi se što bolje sklonili. Ali u Ogulinu oluje nisu iste kao u ostatku svijeta. To znaju čak i oblaci, pa većina brza kako bi što prije okružila veliku planinu Klek i tako dozvala sve vještice, vile i vilenjake i svi u ciku i ples i galamu pokušavali su probuditi usnulog diva Kleka. A to su bile noći u kojima krik vještica ledi krv u žilama i budi usnulog diva Kleka. Doletjale bi tako vještice, ali sve vile i vilenjaci iz cijelog svijeta. Vile i vilenjaci bi se okupili u malo kolo, kako ste vi danas plesali, a vještice s ovako velikim crnim šeširima, svaka bi na svojoj metli letjala užurbano prema Kleku, kako bi prestigla tamne crne oblake. Znate, djeco, mi ovdje s Ogulincima već zajedno živimo od pamtivijeka. I mi vam svoj ples plešemo po zadatku. Jer svi znaju da ova velika planina zapravo kamenjen div Klek koji je nama vješticama obećao da će se jednog dana probuditi. Pitate se možda zašto je ovaj Klek okamenjen? Zato jer ga je jedan mladić skamenio. Dobro. Evo pa poslušajte legendu. Još je u 17. stoljeću Ivan Valvazor, ne znam da li ste čuli za njega ili ne, ali on je bio povjesničar i putopisac. I on je zapisao legendu o tome kako je nastao Klek. Davno su još na ovoj zemlji živjeli bogovi i divovi. I tada je nastao rat među njima, jer su bogovi sebično svu hranu i piće zadržavali za sebe. A divovima se to nije svidjelo. Pogotovo našem divu Kleku. On je baš volio puno pojesti i popiti i tako se jednog dana odlučio suprotstaviti bogu Volosu. A boga Volosa je to povrijedilo. Bilo ga je sram pred drugim bogovima što mu se uopće jedan div obratio sa nekom forom da je on gladan i žedan. Glupost. I tako ga je odlučio okameniti. I naš div Klek je bježao i bježao i bježao i od gladi se srušio baš na ovo mjesto gdje je i danas. A prije nego što ga je bog Volos okamenio svojim čarobnim mačem, Klek je svima nama vješticama, vilama i vilenjacima obećao da će se jednoga dana probuditi i osvetiti svim bogovima. A to je, djecu, samo jedna legenda o Kleku. A sad poslušajte što kaže druga. Priča se da je Klek bio jako zgodan div koji se zaljubio u prekrasnu ženu boga Peruna. Ali, djeco, to se ne smije. Kada je bog Perun to saznao, odlučio ga je progoniti.
tako je Div Klek bježao i bježao i bježao, ali Bog Peru nije posustajao. Nakon nekoliko dana i nekoliko noći bježanja, Klek se spotaknuo i pao, a Bog Perun ga svojom čarobnom strijelom pogodio i Klek se, što od umora, a što od gladi, a što od straha od Boga Peruna, jednostavno okamenio. A iz krvi, iz njegovih žila, nastao je Klečki potok. Ne samo što je Klek dom svih nas vještica, vile i velenjaka, već se u utrobi planine krije velika hrpa dukata. A da li znate šta leži na toj hrpi dukata? Gdje? Ne. Na velikoj hrpi dukata leži zmija. Ogromna, šarena i otrovna zmija. I onda, kada se stijena otvori jednom u 100 godina, naš narod kaže da hrabar mladić mora ući unutra, pronaći zmiju i poljubiti je. A ako to uspije, pogađate, ona će se pretvoriti u prekrasnu kraljevnu i oni će bogato i sretno živjeti do kraja svog života. A što smo rekli da je nastalo od krvi, od ukamenjenog Diva Kleka? Potok. Tako je, nastao je Klečki potok. Priča naroda je taj potok čaroban, jer kroz njega teče vilinska voda. Ona izvire točno pod dno Kleka, gdje se okupljaju sve vile i sve vilenjaci iz cijelog svijeta. Da znate možda kako vile izgledaju? Pa skorpovi. Crne haljine, crna kapa. Vile. Vile, pa plesu. Vile, bijele, haljine. Svjetlije boje. Svjetlije boje. A ovo su tamnije boje. Svjetlije, bravo. Vile su mlade, lijepe i dobre. I priča se da ako djevojka popije vodu s vrela cesarovac, da će ona biti isto ko vila, zauvijek dobra i lijepa. A ako mladić popije vodu s vrela cesarovac, da će se ono ženiti ogulinkom. I, nažalost, tužna je još jedna sudbina jedne lijepe i dobre ogulinke, a to je još dio jedne legende. Da možda znate što se nalazi iza vas, ova provalija? Džulimbora! Tako je. Zulejka. 300 metara dubog ponor rijeke Dobre nazvan je po djevojci Zulejki. A ona je živjela u 16. stoljeću u imućnoj obitelji. I kada je izrasla u prekrasnu mladu djevojku, njezini su roditelji obećali puno starijem plemiću za ženu. To je se nije svidjelo, ali pošto je to bilo doba kada su naši ogulinci branili grad od Turaka, tako su i jednog dana došli u naš grad mladi vojnici i skupa s njima i mladi kapetan Milan Jurajić. Zulejka i Milan su se odmah zaljubili, a Milan je potom morao otići van grada kako bi spriječio prodor Turaka u naš grad. I on je tamo poginuo. A Zulejka, kada je to čula, od tuge se bacila u ovaj ponor i od tada taj ponor nosi njeno ime. Evo za kraj, samo još jedna legenda da sve razveseli. Koliko ovaj naš kraj bajkovit govori to da je ovdje čak bio i Sveti Juraj. Ako ste ikad bili u Ogulinskom Zagorju, sigurno ste posjetili Šmitovo jezero. Tamo ste se mogli odmoriti u hladu prekrasnih stoljetnih stabala, ali znajte da je prije mnogo, mnogo godina tamo živio zmaj. To je bio strašni zmaj sa 7 glava, koji je harao i paljio sve oko sebe. A jednog dana tuda je prolazila djevojka. I zmaju je uhvatio i kada je htio povući na dno jezera, pojavio se Sveti Juraj na svom prekrasnom bijelom konju i spasio je od strašnog zmaja. I ako dobro pogledate, na kamenu možete vidjeti otisak kopita njegova konja. To su samo neke od legendi našeg predivnog zavičaja i našeg kraja. Sad ste sigurno ogladnili. Da. Idemo vidjeti kako nas stari bajkovi dobro čeka.
Vidimo što ste dobroga naučili o Ogulinu, a da niste znali. I da vidimo što vi znate o dijelima jedne pisateljice koja je rođena u ovom kraju. A? To će vama sve pomoći i reći uputu naša čarobna Marijana. Evo, izvoli. Evo, za početak ću vam reći upute ovog kviza. U kvizu znanja natječu se timovi. Svatko u timu može dati odgovor, ali samo isključivo dizanjem ruke. Onaj tko prvi digne ruku ima pravo odgovoriti na postavljeno pitanje. Ako pogreši, odgovara tim koji je sljedeći prvi dignuo ruku. Svako pitanje nosi određen iznos dukata. Pobjednik je tim koji sakupi najveću vrijednost dukata izraženu u eurima. Sveukupno je moguće sakupiti dukate u vrijednosti 50 eura. Pobjednički tim osvaja vreću dukata. Sretno. Samo malo, jeste uspjeli razumjeti. Znači, samo ruka u zrak, mi pratimo, onaj ko bude prvi, taj će odgovarati. Ako ne zna odgovor, onaj koji drugi dignuo ruku. Jel može tako? Idemo probati. Jeste spremni? Spremni? Dakle, ti ćeš dozavati. Lorena, ti ćeš im nositi jer ovdje se ne dižu svaki put. Može? Idemo sad. Prvo pitanje za 1 euro glasi. Kako se zove kanjon u središtu grada Ogulina? Samo tim, prvi je dignuo rupica. Neće biti točan odgovor, drugi tim je dignuo stribori. Đulin Ponor. Bravo, Đulin Ponor. Koliko eura? 1 euro. Bravo za 1 euro. Idemo dalje. Treće pitanje za 2 eura glasi. Kako se zove rijeka u koja u tom kanjonu završava svoj tok? Prvi je dignuo ruku, tim potje. Tiše, rekli smo, nema jasa, dignu ruku i tišina. Dobra. Rijeka Dobra je točan odgovor. Koji je dobro? Bravo. Samo malo, znači ruka u zrak je simbol, nema jaču. Ja pazim. Sljedeće pitanje za 1 euro glas. Ruke dolje, ne može ruka prije nego je pitanje postavljeno. Rukice dolje. Ruke dolje. Sljedeće pitanje za 1 euro glasi. Kako se zove planina Dom Vila i Vrnjaka? Prvi je ovaj tim, potjeh ovdje, izvoli, prvi si dignuo ruku. Da. Jagor. Pardon, Jagor je dignuo ruku. Klek. Klek je točan odgovor, bravo. Kaj ne vara? Jesmo spremni? Sljedeće pitanje za 2 eura glasi. Kako se zove opasna planina u kojoj je Rutvica u priči bratić Jagojenac i sestrica Rutvica dospjela? Aha, sa slovom K, hiki. Pozdrav, Rutvica. Kiteš planina. Bravo! Za Rutvicu. Koliko eura? 2 eura. 2 eura. A ja 3 imam. Sljedeće Tiše. Pitanje za 2 eura glasi. Koja je spisateljica bajke rođena u Ogulinu? Evo, koja je ova ovdje? Rutvica je digla prva ruku. Koje pitanje? Koje šta ti skoro ništa? Sljedeći. Ivana Brzma. Bravo, koliko eura? 2 eura. Idemo dalje. Sljedeće pitanje za 2 eura glasi. Tko je Regoč? Bravo, opet. Rutvica, ajmo, pa ne ništa, pa dugo traje. Jo, sam digao. Ajde, priznaće. A koji? Znači, morate znati, inače brišemo. Jesmo se umorili, čekaj malo, jesmo se svirili. Idemo, sljedeće pitanje glasi. Za 1 euro. Kako se zove kaštel kojeg je u centru grada dao sagraditi Bernardin Franco? Opet, Rutvica. Kaštel, nije točan odgovor. Sljedeći. Ne znam. Franco Paštel. Bravo. Bravo. Koliko eura je dobio? 1 euro. 1 euro. Sljedeće pitanje za 2 eura glasi. Kako se zove djed Ivane Brvić Mažuranić? Ništa, ko zna djed Ivane Brvić? Ja Ivan Mažuranić! Bravo! Dobro je! Dobro je, ajde. Potje! Ne vikat u zrak, ruka. Jesmo se smirili. Znači, ruke dalje. Možemo dalje. Sljedeće pitanje za 2 eura glasi. Tko je napisao djevo čudnovate zgode šegate hlapice? Prvi tim, digla si ruku. Ivana Brvić Mažuranić. Ivana Brvić Mažuranić, bravo! Aha, dobro. Sad što smo skupile, skupile. Samo malo, dečki, djevojke nam moraju otići. Ivana, čekaj, ruku!
Njemu dajte, Eure, on se bori dalje sam, što ću vam dajte? Ajde, ode tu Flaminović! Ne, Eure, nam u to ono kao. Jeste, sam se bori, Roman, e, sam se bori, e, sad imate priliku, od posjeku. Ajde, da vidimo sad. Ti, Ivore, ima. Sljedeće pitanje glasi... Za 4 eura. Ispričaj legendu o kleku koju si zapamtila. Ja. Evo ga, stribor. Pričaj, legendu o kleku. Ja sam ti. Čekajte da ga pustimo. Koju legendu? O kleku koju si zapamtila. Divje. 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 Ma bravo, bravo. Da priznajemo, daj četiri eura ovom timu, bravo! Možemo dalje? Sljedeće pitanje za 1 euro glasi. Kako se zove spomenik izgradnji prvom vodovodu u Ogulinu? Opet Izvan Cesarac! Bravo, Izvan Cesarac! Što možemo kad tu dobro? Sljedeći? Sljedeće pitanje za 1 euro glasi. Što je tražio potjeh? Istinu! Prije reda si diskvalificiran. Ja! Pitanje, ruke dolje, preskačemo, pitanje se briše. Ništa, jedan, koliko vredi pitanje? 1 euro. 1 euro makni van, meni u džep. Tako, ne može. Može vještiti u džep. Gotovo? Znači, to je to. Hoćemo se naučiti za truku i pričati kad kažemo. Da. Ok, idemo. Sljedeće pitanje za 1 euro glasi. Što se danas nalazi u Frankopanskoj kuli? Muzej! Ajdemo ovdje, ti si... Jagor! Jagor, reci! Ne! Jo! Ovdje nego... Ne! Jo! Ima li... Ma jo sam! Ne! Jo sam! Muzej! Ma muzej! Bravo! Kako ja da... 1 euro. Tišina! I pre... Ne vikat, ovdje ja! Ruka! Rekom ću se naljutiti! Sljedeće pitanje za 5 eura glasi. Navedi barem 5 likova iz priče Šuma Stripova. Potjek! Ko je Rutica prvi? Rutica, evo te, bori se. Reglač! Nije! Šuma Striporova! Tinti Linići! Stribor! Ko? Maka, Guja i ovaj, kak se ovaj zove? Priči Šuma Striborova bila dobra i što je ona zapravo bila? Ja, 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 dignuo ruku, ti si ja. Tebi dignuo. Loša. Loša je bila, šta ona bila? Ovo se topi. Nemoj pojest dok ne prebrojimo. Topi se. Sljedeće pitanje za 2 eura glasi. Kako se zove zbirka pripovjetka jedno od najpoznatijih djeva Ivane Brvić-Mažuljanić? Ja, Šegrt Hlapić. Ne, zbirka pripovjetka... Mislim da si ti... Pričaj za mine! Pričaj za mine! Bravo! Koliko? Koliko? Posjeka, probudi se, ajde, skupi koji euro. Ajde, bori se! Ajde, posjeka! Ajde, ćemo pomoć ove puta posjenki da malo razmisli da osvoj koji euro. Ja pomažem posjenka! Ajmo što! Sljedeće pitanje za 5 eura glasi. Ko je u pripovjeci Jagor odukao Jagora u svoju jazbenu? Ja! Ti si dignuo prvi ruku. Baka! Ne. Rutvica. Brata, a kako pun naziv? Brata Čarlac i sestra Rutvica. On je odgovor, ne može. Dignuo je ruku i skače preko reda. Brata Čarlac i sestrica Rutvica. Nauči se govoriti. Kad te se pita. Je li tako? Da te osmisla poeti. Ok, možemo dalje. A da ga možemo Sljedeće pitanje za 2 eura glasi. Čiji je otisak na kamenu pokraj Švitovog jezera? Nisam čuo! Od čega? Hvala ti lijepo, njemu i... Bravo, nema ja! Da, možemo, samo malo, tu je vi pratite, vi ste komisar, pa ništa ne.
sljedeće pitanje za 1 euro glasi. Kako se zove park u centru grada Obora? Da! To je bio Rupica opet. Park izviđača. Ne. Ko je bio, ko je bio? Ko? Ovo? Ja. Ti si? Ko ti je? Ko ti je? Park kraja Tomislava. Park kraja Tomislava, bravo! Sljedeće pitanje. Sljedeće pitanje za 2 eura glasi. Navedi barem 2 lika bajke Potjeh. Ja. Bajke Potjeh. Ja, ja, ja. Ja, ko je dignuo ruku? Ja, Potjeh. Potjeh, Mirko. I. Dobro je, on je čak i 3 naveo. Točno je. Super. Bravo, dajte eure. Dobro, ja, kukate. Blago. Ja 7. Ja 5. Sljedeće pitanje. Sljedeće pitanje za 2 eura glasi. Kako se zove arhitekt masovnih mostova čiji se spomenik nalazi u blizini plavog mosta u Ogulenu? A, neko je imao toru, divo je prvu ruku. Jo, bili smo kod njega. Jeste, bili ste kod njega. Kako je pitanje? Kako se zove onaj, evo zna on. Sveti Jovan. Neće biti. Ko je sagradio plavi most, gdje je onaj spomenik? Hoću ponoviti vam pitanje. Ponovi pitanje. Kako se zove arhitekt masovnih mostova čiji se spomenik nalazi u blizini plavog mosta u Ogulenu? A tamo smo mi. A jeste, a niste pročitali, pisalo da pročitate kako se zove. Kako ćemo pomoć malo? Kruno Tonković. Kruno Tonković je tako ništa. Koliko eura mi ćemo? 2 eura. 2 eura, dajte vješti za 2 eura. Dobro je, idemo dalje. Sljedeće pitanje za... Vještica se gleda, meni se topio. Sljedeće pitanje za 2 eura glasi. Tko je Kosjenka? Kosjenka će nam odgovoriti. Ko je Kosjenka? Ma bravo, dajte Kosjenka. Vidiš koliko navijača imaš. Može sljedeći. Sljedeće pitanje za 2 eura glasi. Navedi barem 3 lika pripovjetke Regoč. Ju, nemam pojma. Regoč. Dalje. Kosjenka je uskočila, ali nije on rekao. Regoč, Kosjenka i... Regoč, Kosjenka je Lio. Hoćemo priznati? Hoće. Bravo, hoćemo, mi smo sinoć čitali Regoča, evo. Ja sam dalje. Sljedeće pitanje za 3 eura glasi. Koja je poruka priče kako je Potjeh tražio istinu? Koja je, ponovimo pitanje. Koja je poruka priče kako je Potjeh tražio istinu? Samo imamo, Potjeh. Da ne smije se napustiti. Što? A jo, pouka priče, koja je pouka priče, Potje? Ko bi još malo pomogao, ko zna, sad svi ruke, ko god zna? Uvijek pomaže drugima. Da ne smijemo odlaziti. Hoće teta pomoć pa ćemo maknuti eure. Osnovna poruka priče koju nam autorica želi prenijeti je da kao čovjek može biti zaslijepljen materijalnim stvarima. Znači nije nam važno samo ovi vaši dukati, novci, jer tako, nego ima puno drugih vrednota koje su bitnije. Idemo sljedeće pitanje. I ovo je posljednje pitanje za 1 euro. Glasi, kako se zove trg pored Frankopanske kule? Trg hrvatskih rodoljuba, bravo! E sad samo malo, sad sjetni, svaki tim nek izbroji, samo malo. E pa opet ne slušate, brojite eure, matematiku, zbrojite nog. Ima 7, 7, 7. Evo, dragi bajkoljupci, recite vi meni, jeste vi inspirirani da izmislimo mi našu jednu bajku? Ja jesam, ja sam najbolji. Ovakva je situacija, u ovoj tajnoj knjizi. To je ukoliko vaša bajka. Piše vaša bajka i naš je zadatak
složiti jednu našu autorsko djelo, priču, onako kako smo mi danas pod ovim našim klekom inspirirani da bi je napisali. Slušaj sad ovako, znači pravilo je sljedeće. Ja sam od kleka čula noća što on želi reći, pa sam ja napisala te njegove dvije rečenice. A vi ćete onda, kad ih čujete, smisliti jednu rečenicu koju vi želite da vidimo što se moglo dogoditi. I ja ću je upisati, jel može? Da! Ajde, slušaj onda. Ova bajka kaže, Klek hoće da se zove Stoljetno čudo u Ogulinu. Jel može? Da, zato je već! Jednog dana u Ogulinu, u gradu podno Kleka dogodilo se strašno čudo. Brr. Vješ, to tako čudo kako se događa jednom, a možda u 300 godina. Gorda se planina Klek pomaknula, a legenda postala istina. Što se dogodilo? Klek se probudio. Što ćemo sad? To su dvije rečenice. To je... Klek se probudio. Kako ćemo dalje? Ali nije htio, pa si je išao doma. Pojesti, malo jela. Aha, bio je gladan, jel? Odmah je išao pojesti. Jel se slažete? Da, aha. Odmah je bio, ja pišem. Vi razmišljajte dalje što se onda dogodilo. Odmah je bio gladan, kao i prije 300 godina, jel tako? Pa je htio ubiti jednika. I prije više ruka u zrak, prije 300 godina. Ja imam nastavak! Tišina i ruka. Nešto pojesti. Ajmo smisliti što je on to mogao pojesti. Čekaj. Mene ubije Erika, ne ubije Erika, pa ga pojede! Ruka u zrak, bit ćeš diskvalificiran. Kosim kad igra ruku. Što je on to pojao? Kako kad je on kao? A jel on je pristojan div, može on jest nešto od bilja i tako? Krenuo je u šumu zeti liše. U šumu Striborovo je krenuo pojesti nešto bobica, jel može bobica? Jagoda. Može jagoda. Pusti me! Dobra, krenuo. I onda našo ljubav. Je u šumu Striborovo. Da nađe! Što šumske jagodice! Jagode! I bobice! Ok, i bobice. Ajmo sad dalje vidjeti, jer možda koga sreo tamo. Sreo je! Čekaj! Sreo je crven kapić, pa ju je bilo je! Sreo je! Sreo je pojeti! Možda bi te pojela! Svoju ljubav! Sreo je u šumi svoju ljubav. A sad je malo pišite, ko je ta ljubav onda bila? Ne mogu vam me napada. Velika divica. Velika divica. Ne menka. Pa ne crvenka. Ne menka. Klečica. Bila klečica. Ne. Divica klečica. Aha, sreo je svoju ljubav. Crvenka pica. Njeno je ime Mila Divica, nekako Divica Klečica. Pa te one muj. Divica Klečica. Pa te ojde me. Ajmo opisati Divu Klečicu. Kako je ovo? Visoka, debela, kose. Pa samo mama, ajmo onda ovako, ja ću polako pisati. Bila je... Visoka i debela. Visoka, tamne, kose i oči. Oči, jel možemo boje šume kad muško? Ne, ti imaš boje šume, oči boje mora. Mor, kaj ga vam dozi? Oči boje. Šta se onda dogodilo? Da ne pojede! Aha, Kleka bilo ga sram da ga je bilo sram. Da se ne naukao tira! Ova se prijavlja! Kako što je to njegove?
te. Vidi, nakon tako puno vremena. Jel može tako? Da. Te ovo. Ajmo sad malo to privesti, što se još moglo dogoditi? Oni što kamo, kako lete na bile su se osvijetili možda? Ne pa unesu. Ovo je bilo dobro. Onda se sjetio davnih dana. Onda je pa unesu. Mladih, mladih dana. Davnih dana. Zaspoj kad se sjetio. Mladih je rekao. Lek se. Mladih. Prisjetio. Davnih. Dana i svega što mu se dogodilo. Svega što mu se dogodilo. Hoćemo reći, je li bilo još uvijek ljut na Boga Perina? Je, mislio je. Palo mu je drvo na stavu, odmah je došlo. Mama pa je ide na ljut. Palo mu je drvo na stavu, pa su nesvjesni. Ajmo malo privesti to kraju. Ovako, hoćemo mi ovo. Mislio ga isto još reći. Onda se Sonja želi. Ovo je drva na glavu. A što kažete od svih vaših ideja da se možda htio slijediti, ali mu je klečica rekla da ljubav pobjeđuje. Pa u ljubav se mi pobjeđuje. Da. Sad ćemo se potpisati, čekajte. Mogu zapisat za učenje. Iako se ti osvetiti Bogu Peru, njegova ljubav, kako se ono zvala, divica, klečica. Klečica, ono je rekla, da je ljubav najvažnija. Otvala kao čeliku. I da će on bez osvete biti. Ja mogu tako. Mama, ovdje. A što bi mi napravio s njim? Ja ću vam knjigu okrenuti, sjedi dolje i uživaj.